الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. Neka je neizmjena hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i salam na našeg poslanika i Allahova miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove časne ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Hvala Allahu dželešanu, evo nakon jeli, duže pauze od prije Ramazana, ponovo počinjemo sa našim serijalom predavanja iz Muslimovog sahiha i komentarisanju ovih hadisa. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam omogući da nastavimo svojim hajrom i da ovu knjigu, odnosno ovo dijelo, privedemo kraju koje već jeli, čitamo i komentarišemo već petu godinu. Mi smo došli jeli, do poglavlja o opisu sudnjega dana. Opis sudnjega dana. I sudnji dan je jedan događaj, da kažemo, ili dio islamskog vjerovanja zbog kojeg sve postoji, zbog kojeg je sve stvoreno. Sudnji dan je ili jedan termin koji u srcu vjernika izaziva strepnju, da kažemo, pa i brigu, jer to je jedan veliki dan, dan apsolutne pravde, dan suđenja, dan kada će ljudi vidjeti plodove svojih dijela, to je dan kada će se pokazati iskrenost ljudska, to je dan kada će čovjek saznati šta je pripremio za taj dan i saznaće svoje mjesto kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zaista je to veliki dan i zato se tako i naziva, da je to veliki dan i za njega se vjernici ozbiljno spremaju. Zato je govoriti o sudnjem danu od izuzetne važnosti i značaja i kur'anski ajeti, ili mnogi kur'anski ajeti, hadis poslanika, alejhi salatu vesselam, govori o tom velikom danu, o sudnjem danu i opisuju ga. Govori o, znači, o tom prizoru i o svim prizorima koji će biti na sudnjem danu, o izgledu ljudi, o stanju ljudi i tako dalje. Naravno da je potrebno dosta čitati o ovoj tematici da nas malo vrati u stvarnost, onu pravu stvarnost. A stvarnost je da će se svi ljudi vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala i polagati račun za svoje djela. To je prava istina i stvarnost. A ovaj svijet koji mi živimo i svi događaje sa njim, jeli u njemu, to je jedna, da kažemo, kao jedan san, poput sna. Mi živimo ovdje, ali to je kao poput sna. Jer tek ćemo se probuditi nakon svoje smrti. Tek ćemo se tada pravo probuditi i vidjeti stvarnost, a to je taj veliki dan, sudnji dan. Prvi hadis koji je ovdje naveden u poglavlju opisu sudnjega dana jeste naslovljen je: Allah će na sudnjem danu uzeti zemlju u ruku, a nebesa će biti smotana u njegovoj desnici. Pa kaže Ibn Umar radijallahu anhu, prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: Allah će na sudnjem danu smotati nebesa, pa će ih uzeti svojom desnom rukom i reći: ja sam vladar, gdje su silnici? Gdje su oni koji su se oholili? Zatim će smotati zemlju svojom ljevicom i reći će: ja sam vladar, gdje su silnici? Gdje su oni koji su se oholili? Ovo je jedan prizor, jedan veličanstveni prizor gdje se spominje da se Allah subhanahu wa ta'ala, između ostalog, to je jedno od mišljenja učenjaka, da će se tada ukazati ljudima, da će se ukazati ljudima na sudnjem danu. Ono što je bitno za ovaj hadis jeste da prije svega hadis opisuje neke prizore sudnjeg dana. Neke prizore sudnjeg dana, odnosno nestanka nebesa i zemlje. Nebesa i zemlja će nestati. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala stvoriti drugu zemlju na kojoj će ljudi polagati račun. Hadis također govori o Allahovim sifatima, odnosno Allahovim svojstvima. Pa se spominje da Allah subhanahu wa ta'ala ima ruke, odnosno da ima ruku desnu, da ima desnicu i ljevicu. E sad oko tog, jel, postoje razna tumačenja, postoje oni koji su tumačili to Allahovo svojstvo, jer spominje se ovo svojstvo i u Kur'anu, jel, odnosno i sunnetu, pa su ukazali da je to Allahova moć.
da je to, da to jeli, aludira na Allahovu moć, da će Allahova moć biti tolika da će da može jeli, smotati, odnosno uništiti nebesa i zemlju. Dok jedan dio islamskih učenjaka, to oni koji se jeli, suzdržavaju da tumače Allahova svojstva, kažu, priznaju to Allahovo svojstvo, priznaju da Allah ima ruke i desnu i lijevu i da i to je, to je pravac ehlu sunneta i većini islamskih učenjaka selefa, da vjerujemo i potvrđujemo ono čime Allah sam sebe opisao. To jest ako Allah rekao za sebe da ima ruke, onda ima ruke. S tim da to, da Allaha ne poredimo ni sa čim, ni sa kim, da ne smatramo da je iko isti Allahu, niti je li da su njegova svojstva ista ljudskim svojstvima ili svojstvima stvorenja. Zato kažemo, je li, da, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, lejse ke mithlihi šejun wa huwa samiul basir, ništa nije kao on, to jest da ništa mu nije slično, Allahu ništa nije slično. I ovo je nekako najbolji metod da se prihvati kad su pitanja Allahova svojstva, da ono što je Allah potvrdio sebi, da to priznajemo. A sad, kakvoću toga, to jest kako je to, kako to izgleda kod Allaha subhanahu wa ta'ala, nama to nije poznato. Samo možemo kazati je li da ono izgleda onako kako dolikuje njegovoj veličini i njegovoj uzvišenosti. Onako kako dolikuje Allah subhanahu wa ta'ala njegovoj veličini, savršenosti i uzvišenosti. I to je najbolji način da se sačuvamo od krivog tumačenja svojstava. Jer mi ne možemo znati šta Allah subhanahu wa ta'ala htio određenim svojstvom koje spominje da on posjeduje itd. Znači, ovim činom, kada Allah subhanahu wa ta'ala smota nebesa i zemlju, on će pokazati svoju neograničenu moć. Prije svega, mi znamo da je Allah svemoćan. Mi ne možemo ni zamisliti. Ne možemo ni zamisliti Allahovu moć. Allahova moć je iznad svega. Mi smo tako, bez obzira kakvu moć ljudi imali na dunjaluku i šta sve proizveli od različite tehnologije i tako dalje, ili ubojitih oružja, Allahova moć je iznad svega. Allah je svemoćan i njegova moć je iznad svega. Ovdje je također jedan išaret ili pokazatelj na veličinu grijeha, oholosti i sile. A oholost i sila, odnosno ispoljavanje sile, je svojstvo nevjernika ili onih silnika među ljudima koji će biti kažnjeni žestoko zbog tog, jeli, zbog tih osobina, i zbog oholosti i zbog sile. Zato će Allah kada smota nebesa i zemlju i kada nestane svijet, prvo pitati gdje su sad oni silnici, oholnici, oni koji su se oholili sil na zemlji. I to je zaista jedan prizor koji čovjek, koji vjernik ne može ni zamisliti u potpunosti, ali ono što je najbitnije jeste da nam ovi primjeri ajeta i ovakvi hadisa, da nam povećaju strah i poštovanje prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da pokušamo dokučiti njegovu veličinu i njegovu uzvišenost. Jer zaista je uzvišen i veličanstven Allah subhanahu wa ta'ala. Sljedeći hadis nam govori o izgledu zemlje na sudnjem danu. O izgledu zemlje na sudnjem danu, pa kaže Sahl ibn Sa'd radijallahu anhu, pripovijeda da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ljudi će na sudnjem danu biti proživljeni na crvenkastoj bijeloj zemlji kao čisto brašno na kojoj neće biti nikakvih tragova niti oznaka. E sad ovdje postoji razilaženje među islamskim učenjacima, odnosno među ulemom, u kakvoj se to zemlji radi, kad će to biti, postoji neka razilaženja. Prije svega, ovdje se radi o zemlji na kojoj neće biti nikakvih znakova u smislu naselja ili tragova da su tu ljudi živjeli ili da je bilo ikad to naseljeno. E sad postavlja se, postoji mišljenje da će to biti ova zemlja, ova naša zemlja koju živimo, nakon proživljenja, kada ljudi budu proživljeni. Znači, kada sve nestane i kada ljudi budu proživljeni, to će biti ova zemlja gdje neće biti ni brda, ni dolina, ni rijeka, ni tikakvi naselja, ni tragova naselja. Međutim, postoji razilaženje među islamskim učenjacima oko tog okupljanja, da će biti više okupljanja ljudi. Pa kažu islamski učenjaci da postoji tri okupljanja. Prvo je okupljanje na zemlji proživljenja,
A koja je to zemlja gdje će se ljudi okupiti, odnosno mjesto na ovoj zemlji? Kažu da je to Šam, odnosno današnja poznata, jeli, poznati dio zemlje koji se naziva Šam, a koji obuhvata današnju, jeli, Palestinu, Jordan, Siriju i Liban. Znači tu ljudi biti okupljeni, jeli, na sudnjem danu. I to je poslije proživljenja, kad budu proživljeni. Dok neki smatraju da, da će to biti prije proživljenja, da će i potjerati vatra, kao što spomenu, vidjet ćemo kasnije ovim nekim hadisima, da će i potjerati vatra na to mjesto prije nestanka svijeta. I ono što je bitno, bez obzira kakva postoje mišljenje islamskih učenjaka, bitno je da vjerujemo u proživljenje i okupljanje ljudi na sudnjem danu. Kažu, drugo je okupljanje na zemlji polaganja računa. Da to neće biti ta ista zemlja, jel? Nego da će ljudi biti okupljeni, da će Allah subhanahu wa ta'ala nakon ovog proživljenja, nakon proživljenja i okupljanja ljudi u Šamu, da će smotati, to je ovaj hadis, da će smotati, jeli, i nebesa i zemlju, i da će se ljudi naći u nekoj tami prije prelaska sirata, i da će nakon toga stvoriti tu novu zemlju na kojoj će ljudi, na kojoj će polagati račun. Ili mjesto na kojem će polagati račun. Pa će se ljudi okupiti, kaže, u zemlji polaganja računa nakon što prva bude uništena i nakon što nestane. I treće će biti okupljanje, odnosno, da kažemo, usmjeravanje ljudi prema džehennemu i džennetu. Sve to čovjek ne može zamisliti, ali ono što je jasno i što je nepobitna istina jeste da će ova zemlja nestati, ova zemlja na kojoj živimo, i da će Allah zamijeniti nekom drugom zemljom, koja se spominje u hadisu. Svaki će čovjek biti proživljen u stanju kakvom je umro. To je sljedeći hadis, kaže Džabir radijallahu anhu, prenosi da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao: svaki će čovjek biti proživljen u stanju u kakvom je umro. U stanju u kakvom je umro. Sad ovdje neki to tumače kao da će biti proživljen u istom stanju tijela u kakvom je umro. Znači, ako umro čovjek, jel, u nekim 60. godinama, da će biti proživljen u takvom stanju tim godinama. I da će biti proživljen u stanju kakvom je umro. Pa će, zato se spominje da će hadžija koji je umro u ihramima biti proživljena, da će šehid koji je poginuo, da će biti proživljen u tom stanju, itd. Dok neki opet smatraju da se ovaj hadis odnosi također, pored ovoga, da se odnosi i na to da će čovjek biti proživljen u stanju tom imanskom, duhovnom kakvom je umro. To će, zato se veže za hadis u kojem se spominje da su, da se djela cijene prema završnici. Da se djela cijene prema završnici. Proživljenje će biti sukladno djelima. Kaže Abdullah ibn Amr radijallahu anhu, pripovijeda da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada Allah odluči kazniti jedan narod, uništi ih sve, a zatim će biti proživljen sukladno svojim djelima. To jeste, kada Allah subhanahu wa ta'ala, mi znamo u prošlosti, jeli, da su određeni narodi bili svi uništeni od prvog do posljednjeg, mnogi narodi su tako nestali, drevni narodi, i njih spominje Kur'an, neke od njih, a mnogi ne spominje, za koje nema ni spomena, nestali su, da ih Allah kažnjavao zbog njihovih grijeha, prije svega zbog širka, zbog činjenja Allahu širka i zbog drugih grijeha koji su poznati, recimo, kao što je bilo laž, krvne osvete, ubijanja, blud, nemoral, tako dalje. I da su mnogi narodi bili kažnjeni, a među njima je bilo i dobri ljudi. A svi su bili kažnjeni od prvog do posljednjeg. I pravilo je kod Allaha subhanahu wa ta'ala da će ljudi biti proživljeni sukladno svojim djelima. Da neće biti proživljeni sa nevjernicima, sa licemjerima, oni koji su bili iskreni. Bez obzira što su sa njima uništeni, što su stradali sa njima. Tako i na dunjaluku, u nekim dunjalučkim nesrećama, jel, i tragedijama. Allah subhanahu wa ta'ala nekada kazni, jel, neki narod ili dio naroda, kazni zbog određenih grijeha. I ovo što se dešava u svijetu, različite vremenske nepogode, jel, nedaće, nesreće, sve to Allahova kazna, a i opomena istovremeno. Kazna i opomena za one koji ostaju živi. Jer za one koji su uništeni i nestali, koji su umrli, za njih više nema opomene, oni su završili. Ali je to opomena za one koji ostanu živi. I međutim, kažem, ljudima vrlo često bude ljudi koji nisu zaslužili kaznu zbog svojih dijela. I oni neće biti proživljeni sa njima, jel, sa tom
skupinu koja je uništena zbog grijeha. Oni će biti proživljeni u sukladno svojim djelima, sa dobrim ljudima. Ljudi će biti proživljeni bosi, goli i neobrezani. Kaže, Aisha radijallahu anha prenosi da je čula Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kada je rekao, ljudi će na sudnjem danu biti proživljeni bosi, goli i neobrezani. Upitala sam Allahov poslaniće, žene i muškarci, svi će zajedno biti proživljeni, gledat će jedni u drugi, to jest upitala ga je. On je rekao, Aisha, bit će tako zaokupljeni da neće gledati jedni u drugi. To će biti takav prizor da ljudi neće im biti do toga da gleda u nekoga, da mu bude zanimljiv neko što je bez odjeće. Najbolje ćemo to shvatiti, recimo, u našim ovodunjalučkim prilikama ili neprilikama, kada se desi neki požar u zgradi ili kada se desi, da kažemo, brodolom ili neka nesreća i ljudi onako gledaju samo da spase sebe. U tim momentima ništa više ne gledaju. Pa čovjek istriče iz kuće ili izgrade onako je li oskudno obučen ili tako dalje, pa može biti da neko istriče i gol da bi spasio sebe. On ne gleda hoće li ko vidjeti ili hoće li on koga vidjeti. Jer njemu je cilj samo da se spasi, da se spasi goli život. Tako će biti taj prizor na sudnjem danu, kada ljudi budu proživljeni i bit će proživljeni takvi, jel, bez obuće, bez odjeće i jel, muškarci neobrezani. I to će biti jedan prizor gdje će ljudi zaista biti zaokupljeni sobom i svojim djelom. Ljudi će biti sakupljeni po grupama. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ljudi će biti sakupljeni u tri skupine. Ragibini, rahibini, oni koji se nadaju i strahuju. Grupe po dvojica, trojica, četverica, deseterica na devama i ostali, njih će tjerati vatra koja će s njima zanočivati gdje oni budu zanočivali, odmarati u podne gdje oni budu odmarali, osvanjivati gdje oni budu osvanjivali i omrkivati gdje oni budu omrkivali. Ovo je jedan opis tog proživljenja, ovdje se spominje proživljenje. Međutim, kažu islamski učenjaci da se ovdje misli na ono što će se desiti pred kraj dunjaličkog života, prije kijametskog dana. Zato što ovdje se u hadisu spominje, kaže, ostale će tjerati vatra. I to je argument onih koji misle da će se ono prvo proživljenje desiti na, da ono proživljenje koje se spominje, okupljanje ljudi, da će to biti prije nestanka svijeta, da će vatra tjerati ljude prema okupljanju, prema šamu, i da će to biti prije onog, prije proživljenja, prije jeli, nestanka ovog dunjaličkog života. Nevjernik će biti proživljen na sudnjem danu na svom licu. Kaže Enes ibn Malik radijallahu anhu pripovijeda da je neki čovjek upitao Allahov poslanice kako će nevjernik na sudnjem danu biti proživljen na svom licu. Kaže, rekao je, zar onaj koji je bio moćan da učini da čovjek na dunjalku hoda na dvije noge, nije moćan da učini da ono hoda na svom licu. Kad tada je rekao, moćan je tako mi uzvišenosti moga gospodara. Na sudnjem danu, nakon proživljenja, jeli, neki će biti, ljudi će biti proživljeni u različitim stanjima. Neki će biti jeli, proživljeni, kao što se navodi u hadisima, na svojim nogama, hodit će na nogama. Oni najčasniji bit će i na jahalicama, dok će nevjernici munafici biti proživljeni na svom licu. Tako će hodati jeli, zemljom na kojoj budu proživljeni. I to će biti poniženje, odnosno već kazna prije te definitivne i krajnje kazne. Sljedeći hadis govori, sunce će se na sudnjem danu približiti stvorenjima, kaže Sulejm ibn Amir i rekao, pričao mi je Al-Miqdad ibn Al-Aswad radijallahu anhu da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao, sunce će se na sudnjem danu približiti ljudima koliko jedan mil. Sulejman ibn Amir je rekao, tako mi Allah, ne znam što znači mil. Da li je to mjera za dužinu ili je to ono čime se navlači surma na oči. Ljudi će biti u znoju sukladno svojim djelima. Neki će biti do svojih članaka, neki do koljena, neki do pojasa, a neki će se gušiti u znoju. Pa je poslanik alejhiselatu vesselam pokazao rukom na svoja usta. Znači, bit će im znoj do usta. Shodno svojoj brizi, da kažemo, i strahu koji će imati na tom danu. E sad, da li je to jeli ono prvo okupljanje koje se spominje prije jeli, proživljenja, prije nestanka svijeta,
ili je to okupljanje kada će ljudi polagati račun nakon proživljenja. Po svemu sudeći misli se na ovo ili okupljanje nakon proživljenja kada će ljudi stati pred Allaha subhanahu wa ta'ala i polagati računa za svoje djela. Zbog tog silnog straha i strepnje i bojazni šta će se desiti, bit će u velikom znoju. E sad ovdje da li je to metafora u smislu jeli, brige da će sunce će biti približeno jeli, ljudima, tako da će se znojiti. To će biti jedan težak dan. Naravno, to vjernici neće osjetiti kao što će to osjetiti nevjernici i munafici, jer oni će samo detaljno polagati račun, a vjernici će svoj račun lako položiti. To je samo će im biti izlaganje dijela. Izlaganje i polaganje računa nije isto. Vjernicima će biti izložena dijela i oni će brzo riješiti se tog belaja, dok će nevjernici i licimjeri detaljno polagati račun za svako svoje dijelo. O velikoj količini znoja na sudnjem danu, hadis govori o tome, Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: znoj će na sudnjem danu otići u zemlju 70 hvata, on će dosezati do usta ljudi i do njihovih ušiju. Feo nije bio siguran šta je rečeno, da li do usta ili do ušiju. Ovdje se pod hvatom podrazumijeva razmak raširenih ruku. Znači, ovaj hadis opisuje prije svega to, kao i ovaj prvi, opisuje to teško stanje u kojem će se ljudi nalaziti na polaganje računa. Kada se Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi od poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao: Allah uzvišeni reći će onome ko dobije najblažu kaznu u džehennemu da posjeduje sav dunjaluk i ono sve što je na njemu, da li bi to sve dao da se otkupiš od vatre? Reći će: dao bih. Allah uzvišeni će tada reći: ja sam od tebe tražio manje od ovoga još dok si bio u Ademovoj kičmi, tražio sam od tebe da mi ne pripisuješ sudruga, a mislim da je rekao, a da te ja ne uvedem u vatru, međutim ti si to odbio i učinio si širk. Ovaj hadis nam govori već sad o ljudima koji dobiju najblažu kaznu džehennem. Spominje se da je to kazna koja će ljudi biti u vatri do članaka, odnosno da će biti na žeravici tako da će im mozak ključati. To je najblaža džehennemska kazna. I Allah će upitati nevjernike, odnosno one koji su dobili tu kaznu. To se može odnositi i na velike griješnike koji će završiti u džehennemu. Pitaće i da imate dunjaluk, cijeli dunjaluk, sva dunjalučka bogatstva, ono sve što je na njima. Da li bi to dalo sve da se otkupite od te vatre, od najblaže kazne? I naravno, on će reći, da bi, svako bi dao dunjaluk, i ne samo dunjaluk, i više dunjaluka da ima, sve bih dao da se spasi džehennemske vatre. Međutim, tada neće imati prilike, tada je gotovo. Kad se donese presuda Allahova, tada je kraj, gotovo. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala će im reći: ja sam od vas tražio manje od toga. Manje od dunjaluka tu. Cijelog dunjaluka. Zamislite čovjeka da posjeduje cijeli dunjaluk. I sva bogatstva dunjalučka. Kaže: tražio sam od vas da mi ne činite širk. A vi ste mi činili širk. Vi ste mi pripisali saučesnika. I zaista je tako. Čovjek, vidimo svo prokletstvo tog dunjaluka zbog kojeg čovjek izgubi ahiret. A dao bi sam taj dunjaluk da ga ima, dao bi da se spasi džehennemske kazne. I ova činjenica, ovaj hadis, govori o toj bezvrijednosti dunjaluka. Evo, razmišljam koliko je taj dunjaluk bezvrijedan i kad vjernik spozna bezvrijednost dunjaluka, odnosno kad spozna njegovu prolaznost, njegovu pravu ona bezvrijednost, onda dunjaluk u njegovom srcu, u njegovim očima ne predstavlja ništa, nikakvu težinu. Ništa mu ne znači. Nikakva bogatstva, ni privilegije, ni pozicije, ni slave, ni autoriteti, ništa to ne znači čovjeku kad spozna da će mu na onome svijetu samo valjati dobra djela. Da će kod Allaha naći samo dobra djela. Ni bogatstvo svoje, ni slavu, kažem, ni bilo šta drugo od onoga za čim ljudi žude i zbog čega čine grijehe i zbog čega zaboravljaju na Allaha subhanahu wa ta'ala. I ovo je najveća spoznaja. Pa nije isto imati tu informaciju i spoznati to. Onaj ko to spozna srcem i ono baš shvati da je to tako, da je to bezvrijedno,
onda će sam cijeli svoj život posvetiti dobro, posvetiti dobrim djelima danas. U svakom danu, u svakom momentu i na svakom mjestu pokuša prigrebiti od dobrih djela koliko god može. I svojim rukama, i svojim, jeli, svojim jezikom, i svojim očima i nogama, gdje god može, samo će tragati i sakupljati dobra djela. Možemo kazati, znači, hobi jednog vjernika koji je to spoznao, hobi u životu je sakupljanje dobrih djela. Gdje god može. I kad spava, i kad, jeli, i kad je na radnom mjestu i bilo šta da radi, nastoji kroz svoja djela, i kroz svoje riječi, i odnos prema životu općenito, nastoji da zaradi, da na ovom, jeli, velikom danu, kada neće ništa vrijediti osim djela, da bude što bogatije, da bude imao što više dobrih djela, jer to, samo će ga to spasti na sudnjem danu. Kažem, to je najveća spoznaja. Nažalost, kada govorimo o nevjernicima, nevjernici su potpuno zaokupljeni ovim svijetom i posvetili se samo ovom svijetu i zapostavili se onaj svijet, u njega ne vjeruju, ali ono što čovjeka zabrinjava jeste da vjernici koji vjeruju Allaha sudnji dan, da su i oni na određeni način ili u nekoj mjeri zaokupljeni ovim svijetom i njegovim čarima i da veći dio života i vremena i svega posvećuju u stvari, posvećuju dunjaluku, a da manji dio posvećuje ahiretu. Ovo ne znači da se čovjek treba posvetiti ibadetu, ono, samo klanjanje zikri, uči Kur'an, nego da pokuša cijeli svoj život, sve svoje postupke, djela i riječi, da ih učini ibadetu. Da sve što radi, da to radi iskreno kako bi postigao time Allahu zadovoljstvo. Pa čak i ako privređuje za porodicu, da to čini s nijetom, da obezbedi svoju porodicu, sa sviješću da je to dobro djelo, da će biti nagrađeni za to, onda će svako djelo raditi sa zadovoljstvom i kako treba. Tako bilo ko drugi, bilo da se radi o doktoru, o inženjeru, o političaru, da jedan političar ako radi za interes svoga naroda ili da radi za interes muslimana, islama, da to bude mu sevap, da od svoje politike i bavljanje politikom da bude nagrađen od Allah subhanahu wa ta'ala. Znači ovo je bitno da shvatimo da cijeli svoj život možemo i trebamo učiniti ibadetom. Svaki korak koji zakoracimo i svaku riječ koju izgovorimo, trebali bi prije nego što to uradimo da preispitamo zašto to činimo i možemo li to ikako učiniti ibadetom. Možemo. Možemo samo ako to budemo radili sa iskrenom namjerom, odnosno da time želimo postići Allahovo zadovoljstvo. Naravno, ovdje se podrazumijeva da se radi o dobrim i dozvoljenim djelima, pa čak i djela koja su mubah, koja su samo dozvoljena, znači ne spadaju ni u naređeno, ni u zabranjeno, nego su mubah, mogu biti ibadet. Recimo da čovjek kroz spavanje da postigne dobro djelo, da svoje spavanje učini ibadet. Pa recimo legne, idem leći kasnije, pazite, s tom namjerom, bitno je da čovjek razmišlja i kad hoće da legne, da zna zašto će leći. Odoh leći malo ranije da se mogu naspavati, da mogu ustati na odmoran, bilo na noćni namaz, bilo na sabah i tako dalje. I za to spavanje će imati nagradu. Znači njegovo san i spavanje i badet. Ili kad čovjek, što kaže šejh, jedan nedavno slušam, kaže čovjek i kad radi i privređuje svoju porodicu ili kupuje hranu za porodicu, može to učiniti i badetom, ali pod uvjetom da to čini s nijetom. Odoh u kupovinu, da kupim hranu za porodicu, onda se sjeti sad ovo moje kupovanje, jel? Idem s tim nijetom da svoju porodicu nahranim, jer znam da je to seva. I on ima za taj shopping, jel, da kažemo, ima nagradu i to je ibadet. Dok u stanju kada nismo svjesni toga, nemamo nagradu, nego smo onako stihijski odšli kupili vratice, a zaboravili smo da smo mogli s nijetom i tu, taj izlazak u shopping i tu kupovanje, mogli smo učiniti to ibadet. Zato je nijet bitan, nijet i prisutnost nijeta, ovo je najbitnije, prisutnost nijeta je najbitnija. Zato kad recimo i kad klanjamo namaz, kažu islamski učenjaci da na samom početku namaza mora nam biti prisutan nijet, da mora biti svjesni koji je namaz, prije svega koji namaz klanjamo i da to klanjamo, znači, s nijetom radi Allahovog zadovoljstva. Jer nekada čovjek ustinski uleti u namaz, zanijeti i onda razmišlja, čekaj, ja sam zanijetio podne ili kindiju. Recimo, prije toga je spremao se za ikindiju, ali u među vremenu izgubio orijentaciju u vremenu, kažemo, i dolazi i ulazi u taj namaz s nijetom podne, a u stvari ikindija je.
taj namaz mora prekinuti. Znači, ili ga može klanjati do kraja, da klanja dva i da to bude na fila, primjer. Zato moramo znati kad klanjamo određeni namaz, koji klanjamo i zašto ga klanjamo. Zato je nijet najbitnija stvar u životu jednog vjernika, jednog muslimana, jer nijet mijenja djela. I nijetom se razlikuju djela, recimo neki obični postupci od ibadeta. Kao što je primjer, recimo, rekli smo spavanja, ili da čovjek jede, čak i prilikom objedovanja možemo imati sevap. Recimo, kad hoćemo da jedemo, prvo, naravno, krenemo bismilom, i onda pitamo sebe, možemo se zapitati što ja jedim. Mogu li kako kroz ovaj ručak, da učinim taj ručak ibadetom? Kaže, idem, jedem da budem zdrav, i da mogu činiti u tom stanju zdravlja i ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Ili da mogu da budem zdrav i jak kako bih učinio neko dobro. I znači sve ta dozvoljena djela, i jedenje, i pijenje, i sjedenje, i spavanje, možemo učiniti ibadetom ako smo svjesni ovoga. Ako smo na samom početku tog djela bili svjesni tog djela i pronašli, što kažu nekakav, nije tu samo tome. S ovim hadisom smo završili ovo kratko poglavlje. Ovdje autor je naveo 10 hadisa koji govori o sudnjem danu i to je samo mali dio, da kažem, jedan dijelić svega onoga što će dešavati na sudnjem danu. I mnoštvo je drugih hadisa, da kažemo, ajeta koji govori o detaljima sudnjega dana i polaganja računa. Međutim, autor ove skraćene Muslimove zbirke, Hafiz Muhaddis al-Munviri, on je naveo samo ove hadise. Sljedeće poglavlje o opisu dženneta i to ćemo išla tela na sljedećem predavanju koje će biti vjerojatno četvrtak. Znači sljedeće predavanje iz Muslimovog sahiha bit će u četvrtak poslije akšan namaza. Molim Allah Đelešanovu da nam ove trenutke upiše u stranice naših dobrih dijela, da nam podari korisno znanje i da nas učvrsti na putu istine i Allahovog zadovoljstva. قولوا قولي هذا واستغفروا الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.